Sjajnu utakmicu odigali su košarkaši Marsonije, koji su u trećem kolu prve lige na domaćem terenu sa 75-61 bili bolji od Depolin Škrljeva. Prošlogodišnji premijer ligaš iz Belgrađa Rijeke došao je u dvoranu Vijuš kao vodeći s dvije pobjede iz obje utakmice, te su imali malu ulogu favorita. S druge strane su kod Brođana igrači od 25 pa na niže godina, međutim ekipa trenera Igora Kovačevića odigrala još jednu odličnu, prije svega obrambenu utakmicu. Domaći trener tijekom cijelog susreta tražio je pet raspoloženih igrača i kada ih je pronašao, stvari su u korist košarkaša Marsonije krenule ka boljem smjeru, odnosno pobjedi sa 14 koševa prednosti protiv prvog favorita u prvenstvu. Apsolutno velika pobjeda za nas. Škrljevo je prvi favorit prvenstva, tako su slagali ekipu i već u prva dva kola su pokazali da su favoriti. Međutim, moram stvarno pohvaliti dečke i današnju igru. Prvu četvrtinu smo jako loše ušli, ja bih rekao malo i nervozno, i puno smo profulali šuta za 3 poena. Međutim, obrana nas je držala, gdje smo zaustavili njihova dva najbolja igrača i strijelca, Konjevića i Brocića. Na neki način malo smo se kockali gdje smo pustili ostale igrače da nas pobjede. Evo, to je danas uspjelo, tako da svakako velika pobjeda za nas. Kažem, uvijek ne volim visoko vodstvo na početku, jer onda ekipa u jednom trenutku padne i jednostavno se ekipa danas Broda je bila fantastična, znači bili su rastičani, energični, borbeni i uspijevali su neke naše greške i neke koje smo mi radili kažnjavati. Tako da jednostavno morao se desiti taj dan, mi smo jedna šuterska ekipa, nismo pogađali. I eto, danas je poraz, čestitam ekipi Broda na pobjedi, a mi idemo dalje, okrećemo se drugim utakmicama. Nije dobro krenulo za košarkaše Marsonije, koji jesu poveli 2-0 i 4-3, međutim uslijedila je serija gostiju od 12-0 za njihovo vodstvo od 15-4, da bi u 11. minuti košem svog kapetana Davora Konjevića Depolin Škrljevo imalo i plus 15 za 22-7. Domaći trener Igor Kovačević od 9 igrača koje ima u rotaciji tražio je pet raspoloženih i na dobrom putu bio je u drugom periodu, u kojem su Brođani malo po malo skidali razliku. Na kraju se s 36-36 otišao na poluvrijeme, dok je domaća momčad u trećoj četvrtini polako lomila gostujući otpor. U oči posljednje dionice, košarkaši Marsonije imali su 53-48, da bi na kraju sjajnom igrom razliku samo povećavali, do najvećih i pomalo nevjerojatnih plus 19 za 75-56. Tada dolazi do malog opuštanja u domaćem sastavu, što momčad iz Belgrađa Rijeke koristi i uspjeva malo ublažiti poraz na konačnih 75-61. Kod Brođana je prvo ime bio sjajni Amerikanac Khalid Gates, koji je uz 30 poena imao čak i 18 skokova. Uz njega su dvoznamenkasti broj poena još imali Splićanin Tonči Lisica i to 11 uz 8 skokova i Šibenčanin Ivan Živković 10 ubačaja i 6 uhvaćenih lopti. Prvo čestitam svojoj ekipi, pokazali smo danas karakter, rekao sam im to sad poslije utakmice. Na poluvremenu smo se već vratili, ja sam im rekao prva četvrtina, oni su vodili 13 razlike, ali mi smo igrali stvarno dobro, korektno, imali smo dobre šuteve, fulali smo puno, fulali smo sve. Oni su s druge strane pogodili, nismo dali da to utječe na nas ta razlika, kao što ste rekli, poslije smo imali 19, stvarno pokazali smo karakter. Stvarno su dobra ekipa, iskusni igrači koji znaju igrati košarku i zadržati ih na 61 poen nije mala stvar, tako da opet kažem, čestitam svojoj cijeloj ekipi i hvala svim ljudima što su došli gledati. Nadam se da smo im pružili dobru utakmicu. U sastavu Depolin Škrljeva je prema očekivanju Davor Konjević ubacio najviše i to 16 koševa, te su Brođani na njemu dobro odigrali u obrani. Još je jedino dvoznamenkasti broj poena za gostujući sastav ubacio Vukovarac Srđan Brocić i to 14, te je imao i 6 uspješnih dodavanja. Pa normalno, uvijek se lijepo vratiti u svoj kraj, odigrati jednu utakmicu. Nažalost, izgubili smo. Ovo nam je jedna bila dobra škola, malo smo olako i shvatili. Ušli smo u njihov ritam i mislim da je Marsonija zasluženo utakmicu pobijedila, a evo nam je neka škola za dalje, ako mislimo se povratiti u Premier Ligu. Naravno, dobili smo, ajmo reći, dve derbi utakmice protiv Kaštela i Jazina, ali eto, gostujuće tekme su, znamo da su nezgodne i eto, opekli smo se trenutno i na nama je da izvučemo neke poruke i saberemo sve i idemo dalje. Na ljestvici se košarkaši Marsonije nalaze na 4. mjestu sa 2 pobjede i 1 porazom, dok su na vrhu Samobor i Zagrebačka Mladost sa sva 3 uspjeha. U sljedećem 4. kolu u prvoj ligi Brođani u nedjelju 3. studenog idu na gostovanje u Zadar kod Jazine Arbanasija, dok su večeras igrali utakmicu kupa u Čakovcu protiv Međimurja.